Lijepo je bilo vidjeti do posljednjega mjesta ispunjenu riječku prvostolnicu, katedralu Svetog Davida, na jutarnju misi koju u povodu 7. obljetnice djelovanja Katoličke osnovne škole Josip Pavlišić predvodio riječki nadbiskup monsignor Mate Uzinić. Ujedno je to bio i dan kada Riječka nadbiskupija obilježava 17. obljetnicu smrti blagopokojnog nadbiskupa, čije ime nosi ova obrazovna ustanova, te su djeca s djelatnicima škole položila na grobu blagopokojnog nadbiskupa svijeće i molitvom s nadbiskupom odala mu počast. U propovjedi u kojoj su svojim simpatičnim intervencijama iz katedralnih klupa sudjelovala i djeca, nadbiskup je mališanima poručio: prije svega, da naučimo da nas Bog voli, da je Bogu stalo do nas i da su ona pravila koja nam On daje za naš rast, za naš razvoj, jednako tako i druga pravila koja imamo u životu, kojih se trebamo držati, nisu nešto što nas ograničava, nego što nas oslobađa da se možemo potpuno ostvariti, da možemo biti dobri jedni za druge. I drugo što bih vas zamolio jest da one koji vas pokušavaju usmjeravati u svom životu, a to je i Bog, to su i vaši roditelji, to su i vaši nastavnici, to su svi oni koji vam govore po kojim bi pravilima trebali živjeti, ne odbacujete i ne osuđujete kako bi nastavili živjeti onako kako vi želite, nego da pokušate čuti ono što vam govore, kako biste se mogli promijeniti, kako biste mogli rasti u dobru i kako bi onda se pripremali za onaj život koji je pred vama, a život koji je pred vama je život u kojemu ste i vi pozvani sutra, kad odrastete, tako pozivati i druge, ponajprije svojim životom, a onda i svojim riječima. A učenici Riječke katoličke osnovne škole itekako znaju detalje iz života nadbiskupa Pavlišića. Josip Pavlišić je jako volio putovati. Osnovao je Riječko-senjsku nadbiskupiju. Po ljeti je pomagao majci i bratu u polju. Bio je pobožan, vrijedan i volio je pomagati. Josip Pavlišić je volio putovati, volio je i sa biciklom, a bojao se zvuka od vlaka. Od kuće do crkve mu je trebalo 2 metra i bio je jako pobožan, bio pravedan i bio pošten. I zapravo Josip Pavlišić je svima nama primjer. Nadbiskup je mališanima poručio da kada odrastu ne budu kritičari jedni drugih, nego nasljedovatelji i poticatelji u onome što je dobro. A onome što je dobro uče ih i u katoličkoj osnovnoj školi, u kojoj je iz godine u godinu sve više razreda. Od 2015. od kad postojimo, uistinu mogu reći da smo narasli. U ovom trenutku nas ima 325 učenika, 60 djelatnika, 17 razrednih odjela. Tako da evo, spadamo u neku srednju kategoriju, nismo mali, prvi put imamo 8. razred, tako da ćemo, evo, nadam se, imati neku konkretniju evaluaciju. Škola radi na vrijednostima, dakle, katoličkog odgoja, znanja i izvrsnosti. A svoj dan ova škola prigodnim programom nastavila je u svojim prostorima nakon svete mise.